Svi mi imamo neke dugove, pa tako i Osijek, ali za njih je došlo vrijeme da naplate stare dugove. CSKA Sofiji, o tom pothvatu pričamo u današnjem videu. Pozdrav ekipa, dobrodošli u analizu Osijek CSKA Sofija. Prije nego krenemo, stavite like, pretplatite se na kanal. Još jako malo do 2000 pretplatnika, nekih 100 pretplatnika. Podijelite kojem friendu ovo, a mi krećemo u analizu. Utakmica kreće u 7 sati, igra se u Bugarskoj, no ne na domaćem stadionu CSKA Sofije, pa ću vam pročitati šta je Bjelica prokomentirao na tu temu. Pa kaže Bjelica ovako, sigurno da oni nisu najsretniji što se igra na stadionu njihovog gradskog rivala. Nadajmo se da ćemo iskoristiti to što i oni praktički ne igraju na domaćem travnjaku. Doduše, bit će njihovih navijača i ovdje u velikom broju, ali kada igraš na svom terenu, praktički poznaješ svaku rupu i svaki detalj. Možda bi to mogla biti određena prednost za nas. Dakle, ne igra se na stadionu CSKA Sofije, nego na stadionu Levskog. Ali Levski je također iz Sofije, dakle u istom gradu se igra. Kad smo već kod grada Sofije, bacimo se na vremensku prognozu. Trenutno je tamo dosta vruće, ali do 7 sati će se vrijeme malo smiriti. Ovdje piše da bi trebalo biti 28 stupnjeva, vlaga dosta niska, 25%, dakle neće biti stvarno. Dakle, uopće ne bi trebalo biti problema sa zrakom. Malo je možda vruće, ali dobro. I to će se smiriti kako će utakmica odmicati kraju. CSKA Sofija je stari Osijekov poznanik, no čini mi se nešto slabiji nego prije. Pa ajmo vidjeti nešto više upravo o CSKA Sofiji. Dakle, CSKA Sofija klub je slavnog imena iz Sofije, kojeg Transfermarkt procjenjuje na 14,23 miliona eura. Nositelji te vrijednosti su Valentin Antov sa 2 miliona eura, Jürgen kako god Matei sa 1,2 miliona eura, isto kao i Bradley Maziku i tako dalje, još vidite ove na ekranu. A kao što možete i po najvrijednijim igračima vidjeti i zaključiti, jako puno stranaca ima Sofija. 57,7% igrača su stranci, odnosno 15 njih. Tu ima svega Nizozemaca, Francuza, Latinoamerikanaca, dakle Brazilci, Argentinci, Ekvadorci, ima i Iraca i Ganaca. Uglavnom veselo je to tamo njima, a veselo im je bilo i prošle sezone na tablici kad su završili treći. Iza Ludogoreca i Plodviva na 50 bodova iz 26 utakmica, 4 poraza, 8 remija, 14 pobjeda. Samo 20 golova su primili u 26 utakmica, zabili su 39, dakle skoro 2 gola po utakmici. Dosta čvrstu obranu očito imaju, ali čini mi se i nedovoljno konkretan napad. Oni su zabili točno gol i pol po utakmici, a nekako imam dojam da je Bugarska liga ipak nešto slabija. I da to može i bolje. Vidimo i da je šesta momčad prvenstva zabila gotovo kao i oni. Ali uglavnom završili su treći u Bugarskoj ligi. I već bi se tu nešto dalo i zaključiti, iako ja mrzim tako gledati. Ali eto, Osijek je završio drugi u Hrvatskoj ligi, oni su završili treći u Bugarskoj ligi. Tako da to može govoriti da je Osijek kvalitetni, ali ja se ne volim zaletavati na takve stvari. Sljedeća stvar koja mi upala u oko, na početku sezone 17.7. odigrali su finale Superkupa, odnosno odigrali su Superkup protiv najjače bugarske momčadi Ludogoreca, izgubili su 4-0, a utakmice su odigrali bez udarca u okvir. Sa tri pokušaja izvan okvira vrata i koliko vidim po ovom takvih momentumu, većinu utakmice je napadao Ludogorec. Put do Osijeka bio im je jako težak također, ne na papiru nego u stvarnosti. Prvu utakmicu u Sofiji sa Lijepajom, inače petom momčadi Latvijske lige koja je preko lige uopće nije niti ušla ovdje nego preko kupa, odigrali su 0-0, inače Lijepaja vrijedi nekih 2 do 3 miliona eura. Uzvrat u Latviji također su odigrali 0-0 nakon produžetaka, također je bilo 0-0 i tek na penale uspjeli su razbiti Latvijce. Inače, u međuvremenu igrali su i u svojoj nacionalnoj ligi protiv, ne biste vjerovali, CSKA 1948 Sofije. Ne znam jesu to neke filijale, uglavnom imaju samo brojku različitu i FC ima ovaj prvi klub, dok oni imaju samo CSKA Sofija, ali nevjerojatno slična imena. I o tom klubu stvarno nemam pojma, niti sam gledao. Također ono što im ide u prilog pred današnju utakmicu je što su odgodili dva kola ove njihove lige. Dakle, prije i poslije Osijeka, odnosno prije ove prve utakmice s Osijekom i prije ove druge utakmice s Osijekom. Tako da kod njih neće biti umora, moći će istrčavati u najjačem sastavu bez ikakvih problema. Što se tiče strijelaca iz prošle sezone, također im nitko nije odskočio, odnosno dvojica su odskočila, ali to baš nije nekakav prevelik broj pogodaka, ali Sove ima 8 golova i Jordi Caicedo ima 7 pogodaka. Ostali svi su na 3 ili manje, tako da zaključujući samo prema tome mogli bismo reći da nemaju sad baš neku špicu koji je baš neki killer u formi. Sam dosta stvari rekao Sofiji koji onako govore da bi Osijek to trebao biti jači i koje možda idu Osijeku u prilog, sad ću reći nešto što definitivno treba upozoriti Osijek. Sofija je prošle sezone igrala
Europa ligi u skupini sa Romom, Young Boysima i Klužom završili su na zadnjem mjestu sa isto bodova kao i Klužom. 5 bodova primili su, 7 pogodaka, 3 su zabili, tako da to zaslužuje svakako jednu dozu respekta. No uvijek postoje ali, njima je iz kluba otišlo 22 igrača od prošle sezone, među njima je i Ali Sove, njihov najbolji strijelac od prošle sezone, dok je došlo 16 novih igrača, dakle bilo je baš prometno. Sofasko računa godinu dana nazad, ali tu negdje su izborili Europa ligu i nakon toga krenuli prodavati, tako da to je to. A što se tiče ovog Kai Seida, on je tek došao na zimu pa zato ima 7 pogodaka, tako da on bi mogao biti nešto opasni. Ali opet kažem, ta Sofija mi ne izgleda uopće neprolazna. Što se tiče reprezentativaca, imaju dva domaća reprezentativca, Antova i Turistova, i upravo spomenuti Kai Seido nastupa također u svojoj reprezentaciji, u reprezentaciji Ekvadora. Još malo na Osijek, ono što je Bjelica rekao uoči same utakmice. To se Osijeka tiče, vjerujem da znate većinu stvari, ali ajde ponovit ćemo. Plus, u međuvremenu je došao Karlo Bartolec. Osijek ima vrijednost od 33,55 milijuna eura prema njemačkim statističarima. Vrijedni igrači su Mieres, Klein, Hešler, Jušić, Bohar, Žaper, Škorić. Na 13 133 stranca. Da, čini mi se da tu nije sve updateano. Uglavnom, Osijek većinom i znate. Se nećemo zadržavati na ovim osnovnim stvarima vezanima za Osijek, nego ću vam pročitati izjavu Nenada Bjelice kojem je najavio ovu utakmicu. Ono što smo vidjeli u ovih godinu dana od kako sam ovdje, takav Osijek očekujem i u Sofiji. Odlučan, hrabar, organiziran, agresivan i discipliniran. Osijek koji teži dati gol i želi pobijediti utakmicu. Nećemo po tom pitanju ništa mijenjati u stilu igre. Visokim ćemo presingom pritisnuti protivnika, ne dati im previše igre i nećemo odustati od onoga što nas krasi. I naravno da se nadamo povoljnom rezultatu. Na svemu onom što smo rekli u ovom videu, mislim da se imaju pravo nadati povoljnom rezultatu. Gledao sam tu Sofiju protiv Lijepaje pola sata neki. Igra je onako dosta tvrdo, pomalo i dosadno, dobro to je i bilo djelomično i do Lijepaje, ali apsolutno me ta Sofija nije oduševila koliko sam ih vidio. Nije me ni kad su igrali s Osijekom oduševila, Osijek je bio po meni bolji od njih. Ne puno, za koju nijansu, ali eto, ispali su na te nesretne penale. Uglavnom, ono što sam htio reći, Sofija je itekako prolazan protivnik. Sofija i na papiru vrijedi puno manje od Osijeka. Po kladionicama je Osijek kod njih u gostima blagi favorit, tako da ja ne vidim razloga i alibija zašto Osijek ne bi išao po pobjedu i zašto ne bi i pobjedio. Također, ono što je po meni dobro, uzvrat se igra u Gradskom vrtu gdje će se moći potvrditi pobjeda, gdje će se moći pobijediti ako će biti remi, ili gdje će se opet moći pred svojim navijačima ganjati taj rezultat. To mislim da je, barem je po meni tako i po mom načinu razmišljanja, bolje nego da se prvo igra doma pa onda u gostima. Prijenos utakmice je na HNTV-u, i koji nemate bacite oko na tutoriale koji sam radio na kanalu. Imate čak dva videa pa će vam valjda jedan od tih pomoći. Ako ne, javite se na Instagram po mogućnosti prije utakmice pa ćemo pokušati naći način da gledate utakmicu. Sastave po običaju neću predviđati. Bartolec je otputovao u Sofiju, hoće li igrati vidjet ćemo. Znamo da Bjelica ne odaje svoj sastav, znamo da često promijeni neku taktiku nekog igrača, nešto stavi prije tako bitne utakmice. To se ne očekuje uvijek pa ispadne zanimljivo, tipa prije prve utakmice u pogonu je promijenio sustav, ali trebala bi istrčati najjača postava Osijeka. Hoće li to biti 3-5-2, 4-3-3, vidjet ćemo, nešto više od sat vremena prije utakmice. Uživajte u nastavku dana, stavite like, pretplatite se na kanal. Uživajte u utakmici, navijajte za Osijek danas, navijajte za Rijeku i se vidimo nekom sljedećom prilikom, a do tada, lijep pozdrav. Trying to break you out of your shell.